Pogled sa Vlašića na panoramu Travnika. Grad se vremenom mijenjao, ali još uvijek su prisutni vidni ostaci njegove burne prošlosti. Nobelovac Ivo Andrić je Travnik, grad vezira, briljantno ovjekovječio u svojoj noveli Travnička hronika. Istaknuti romansijer, pripovjedač je Sist, rođen je u ovoj kući u Travniku. Porijeklom je siromašne zanatlijske porodice, a kao srednjoškolac i student učestvuje u naprednom pokretu revolucionarne omladne Mlada Bosna, koja se bori za nacionalno oslobođenje. Ivo Andrić je pisac snažne imaginacije i dobar poznavalac historijskih prilika u Staroj Bosni, o kojima je najčešće pisao. Osnovna karakteristika njegovih djela je prefinjena psihološka analiza, duboko poniranje u suštinske probleme egzistencije i moć, da sugestivnom magijom poetske riječi dočara i otjelovi ljudsku i društvenu panoramu minulih vremena. U svojim dijelima je predstavio raniji život onakav kakav stvarno jest i tom prilikom glasno razmišljajući o ljudskom životu rekao. Verujem da je i igra, i varka, i tajna, ali pre svega ja mislim da je život bitka koju svaki čovjek i svi ljudi zajedno vode na zemlji dok su živi. Ostalom to potvrđuju svi drevni filozofije da je život čovjeka bitka na zemlji. Lijepa jesen jugoslovenske književnosti 1961. godine, kada je autor romana Na Drini Ćuprija primio najviše svjetsko književno priznanje, Nobelovu nagradu. Ivo Andrić je najprevođeniji jugoslovenski pisac, a njegova djela su doživjela mnoga izdanja u svim evropskim zemljama, te u zemljama Azije i Afrike. Ukopavši se u jednom legendarnom vremenu i jednom neobičnom mitskom svijetu, Andrić je u jugoslovenskoj literaturi stvorio najcjelovitiju sliku jednog vremenskog doba. Države mogu da budu manje ili više neutralne, ali pisci svakako ne. Gdje je njihovo mjesto? Ne znam kako je sa državama, ali što se pisca tiče, ja mislim da on po prirodi svoga poziva ne može biti neutralan, jer čovjek koji daje sliku svijeta i ljudi oko sebe i problema koji te ljude muče, on svakako daje i svoj stav prema svijetu i prema tim ljudima i prema tim problemima. Ja mislim da je najbolje odgovor na to pitanje tražiti iz onoga što pisac piše, jer i tu se vidi vjerovatno i njegov stav i njegov odnos prema svijetu i ljudima. Svoju sliku svijeta Ivo Andrić je upotpunio kao malo koji pisac. Sliku o složenom svijetu, teško pronicljivom i objašnjivom, pa ipak vječnom koji traji i postoji kao Na Drini Ćuprija, koji se puni i prazni kao njegova prokleta avlija. Ive Andrića više nema, ali on je ostavio djela koja će i legendarnu Ćupriju na Drini nadživjeti.